Na prvu nedjelju Došašća, 27. studenoga, u Sarajevskoj prvostolnici vrbosanski nadbiskup metropolit Vinko kardinal Puljić zaredio jednog svećenika i 6 đakona. Jedan đakon bio je kandidat vrbosanske nadbiskupije, a ostali Franjevačke provincije Bosne i Srebrene. Koncelebrirali su apostolski nunci u Bosni i Hercegovini Luigi Pecuto, provincijal Franjevačke provincije Bosne i Srebrene Fra Jozo Marinčić, te još 40 svećenika. Rektor Vrbosanskog bogoslovnog sjemeništa prečasni Josip Knežević i meštar na Franjevačkoj teologiji Fra Daniel Nikolić predstavili su kandidate te zamolili kardinala da ih zaredi. Za Vrbosansku nadbiskupiju kandidat za đakonat bio je Ante Vrhovac. Za Franjevačku provinciju za svećenika se spremao Fra Julijan Mađar, a kandidati za đakona bili su Fra Dario Đigumović, Fra Jure Šekerija, Fra Emanuel Josić, Fra Goran Barišić i Fra Želimir Gogić. U prigodnoj homiliji kardinal Puljić je pojasnio da novi đakoni svetim ređenjem postaju biskupovi suradnici, ali i služitelji oltara i evanđelja. Ali danas ređenje, vi ste Kristovi. I to neka vam uvijek bude u duši, pa ćete te kako shvatiti. Ja moram obnavljati iz dana u dan svijest i taj izvor crpiti da istinski mogu Krista svjedočiti. Zato moći ćete me namještati narod, jer Kristova trajno. Dok je cijela zajednica molila litanije svih svijeti, đakoni su ležali na tlu, nakon čega je kardinal položio ruke na svakog od kandidata, čime je ređenje bilo završeno. Za mene ova služba znači posvećenje za služenje u crkvi, da ono služenje koje Krist, kada je došao na zemlju, utjelovio, da po mojem služenju on i dalje bude prisutan u crkvi za sve potrebe crkve i za sve potrebite u crkvi. Misno slavlje svojim pjevanjem uveličao je bogoslovski zbor Stjepan Hadrović pod ravnanjem veličasnog Marka Stanušića. Ovogodišnje ređenje bilo je moguće izravno pratiti putem valova Radija Marije Bosne i Hercegovine.